Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Način na koji su Jaman i Seher pronašli, iscjeljenje jedno u drugom, spas, nadu, ljubav, podršku. Svoje jedinstvo i nepromjenljivo utočište u duši. Jedno drugom. Tako da nikada neće naći ni u kom drugom. Ni Seher u drugim vremenima i svjetovima. Ni Jaman na ovoj zemlji. On je kao hodač ostavljen zauvijek bez svjetionika, usamljen, smrtno ranjen, usred pustinje, bez svog živog izvora, sa dijamantskim očima. Onaj osjećaj, nemarljiv, čak i sa univerzumom jednog organizma i srca za dvoje, to se ne može pronaći u drugoj osobi ili doživjeti sa drugom osobom. Jaman je odraz Seher. Kao odraz mjesečine u noći i u moru. Seher je odraz Jamana, kao odraz sunca, na ogledalnoj površini. Ova serija treba dobiti otkaz, jer nema Jamana bez Seher. Veliki pozdrav!